Žao mi, ne, prije mene je vjerojatno policija bila i ini još, ali ja moram reći, samo mene prozivaju pa da vam kažem što mislim. Potres, poplava, šta ste ona nešto govorili, koja je struktura aktivista? Struktura aktivista je nepredvidiva. Mi uzimamo ljude koji hoće nešto raditi. Mi ne možemo svakog detektirati i uzimati njegov OIP da li će raditi u Crvenom križu ili ne. Da kako? Da neki ljudi možda i ne bi trebali raditi u Crvenom križu, ali vjerujte mi, svaki kombi koji ode iz županije i svaki kamion koji ode za istočni dio Hrvatske je praćen sa povjerenikom Hrvatskog Crvenog križa. A otišao vam je 100 tona robe. Morate biti svi skupa, sa mnom na čelu, ponosni što je ovo županija napravila. Od Novog Vinodolskog, preko Crikvenice, Rijeke i Opatije, pa Gorski Kotar, Čabar, Delnice, Vrbovsko, da ne govori na Rab, Krk i Crec, Lošinj. Svi su se angažirali, cijelo naše područje se diglo fenomenalno, prekrasno, jedna prekrasna slika naše županije prema ljudima kojima treba da pomoć. Svakoga ne možete provjerati šta je kako. Može neko nešto napraviti što nije lijepo, ali vjerujte mi da smo napravili jedno prekrasno djelo, jedan prekrasan posao, jednu prekrasnu sliku Primorsko-goranske županije u odnosu na nastradala područja. To je prva stvar. Šatora, tri šatora. Imamo to što imamo. A to imamo što imamo. Mi nemamo drugo, imamo to što imamo. Mislim da kad bi se nešto dogodilo, da u procjeni stožera mora stajati. Što će biti, gdje će se nešto napraviti? Ti šatori su nevažni. Ti su više šatori za edukaciju nego da bi se nešto dogodilo. Vjerojatno ako bude potres u Rijeci, tu će se ljudi transferzirati negdje u Delnice ili nekamo drugamo. Nećemo šatore tu raditi. Dobro, to je stvar procjene. To stožer radi. Ne znam, ja nisam taj. On je govori. Molim vas, imamo to što imamo. Nemojmo dobacivati iz klupe, to kao prvo. Da. Svaki će reći ono što je u njegovoj nadležnosti. Znamo što je nadležnost Crvenog križa. Dobro. Moram vam reći da je izvještaj, rekao, neko skroman što se tiče županijskog Crvenog križa. Je, jer je usko vezan u zaštitu i spašavanje. Hoćete da vam cjeloviti izvještaj, da vam kažem sve što radimo, onda je to sasvim nešto drugo. Ali je izvještaj bio vezan u zaštitu i spašavanje.